Građanski je bio... Ne, onda su potpisali. Krećemo s našim velikim iščekivanim finalima. Ajmo, plavi! Plavi! Reca u mušćenju su truna, misliš? Došadiše, brate. Je tako, še? Ovo se igra 2 puta 10. Uvijek tu da misli mušćenicu. Znamo kako Španjolska liga dobra atletika koji smo vidjeli. Amo, plavi! Evo, i ovdje ih dokazuje. Voda! Atletico! Jonatan Alić. 1-0 Jonatan Alić. Znači, riješi životom 1-0. I se snimio, možemo pogledati uspore. Da, svi igraju za to. Ovo igra. Počinjemo drugo poluvreme finala s rezultatom 1-0 za riječ života. Ajmo, plavi! Ajmo, crveni! Pogledajte seba. Dosta je više vaše tiranije. Čovječe tiranije. Ubekili utakmicu, leti u teren. Se svima zahvalim što ste došli, što ste bili ovdje zajedno, svi zajedno, što smo mogli biti i do godine u otprilike isto vrijeme, nadam se i u još većem sastavu. Evo, ekipa mi se pripremila već radosti, vidimo koji je osmijeh na licu ovdje, ali dobro, idemo korak po korak. Glavni strelac turnira, odnosno najbolji strelac turnira, naš Šupe, Ive, će dodijeliti, nije on, ne, nije on. Ive, ajde, Ive će nam dodijeliti nagrade, ali glavni strelac turnira je, mislim, ponovno druge godine za redom Bijelić iz ekipe Mošćenica. Molim vas jedan aplauz za njega sa postignutim brojem pogodaka, 8 pogodaka. Bravo, čestitamo, svaka čast. Ok. Svaka čast, čestitamo. Sada ćemo dodijeliti nagradu za Fair Play momčad. Ovo je posebna nagrada. Ive će ju dodijeliti opet, ali ne za Ivu. Milost i istina iz Karlovca. Nagrada za Fair Play. Molim Marijana da dođe ovdje i prihvati.
Marijan, bravo, kako se to super. Nagrada za treće mjesto, to je pehar za treće mjesto ove godine, raspucavanjem penala u polufinalu između momčadi Dunamisa i Borongajaca. Pobjedila je momčad Dunamisa za treće mjesto. Čestitamo, molim predstavnika momčadi Dunamis da dođe i primi pehar. Kratko osmijeh malo. Došli smo do drugoga mjesta. Neočekivano, ali evo, dešavaju se takve stvari. Momčad Moščenice ovoga puta nije uspjelo osvojiti po treći put i pehar u prijelazno vlasništvo, ali mi čestitamo njima za drugo mjesto. Svaka čast, dečki. Drugo mjesto, ekipa Moščenice. Da jednim gromoglasnim pljeskom pozdravimo i čestitamo ekipi Riječi života na osvodnom prvom mjestu u turniru Dunamis 2014. Njemu da je prijelazni pehar, super, sretno za njega. Oba dva, da. Ovo je prijelazni pehar koji dobijaju, moraju vratiti sljedeće godine.